zadnjem videu sam u biti skužio da mi je usmjereni mikrofon vrisnuo i da ne radi dobro, tako da sam morao staviti drugi mikrofon. Nadam se da će taj drugi mikrofon dobro poslužiti i da će raditi normalno. Ono što sam u biti htio u ovom videu napraviti je što nakon Brexita, jer dosta novih pitanja sam dobio u inbox vezano za tu tematiku. Europska unija i Velika Britanija imaju dogovor za slobodno kretanje Britanaca u Europskoj uniji i obrnuto. I to imaju, znači, dogovor sa 31 zemljom. Naravno, sve to vrijedi do kraja tranzicijskog perioda. Što će biti poslije, to još niko ne zna, još uvijek nisu postigli nikakav konkretan dogovor. Ako ga jesu postigli, ništa javno još nije izjavljeno, tako da u biti se ne zna. Taj tranzicijski period je započeo 31.1. ove godine 2020. i traje do 31.12.2020. Što se u biti mijenja nakon 31.12.2020. Za Engleze koji žive u jednoj od europskih zemalja prije kraja tog tranzicijskog perioda ne mijenja se apsolutno ništa. Isto to vrijedi i obrnuto za ljude koji su došli iz Europske unije i žive u Velikoj Britaniji. Znači, svi koji su došli prije tog tranzicijskog perioda moraju se prijaviti za resident status kako ne bi izgubili pravo boravka u Ujedinjenom Kraljevstvu. Prvo što treba napraviti ako dođete do kraja tog tranzicijskog perioda je da se morate prijaviti za presettle status, ili to bi značilo privremeno boravište u Velikoj Britaniji. To vrijedi u trajanju od 5 godina nakon čega se prijavljujete za settle status, to jest trajno boravište ili prebivalište u Velikoj Britaniji. Što se tiče trenutne situacije, još nije dogovoreno što to znači u biti za Britance. Hoće li se oni moći slobodno kretati po Europskoj uniji ili će se još morati dogovarati nekakvi naknadni dogovori vezani između Velike Britanije i Europske unije. Ovo sunce baš ubija. Ajmo na drugo mjesto. Ono što je bitno u toj priči za one koji dolaze u Ujedinjeno Kraljevstvo nakon tranzicijskog perioda, koji razmišljaju da bi došli poslije kraja tog tranzicijskog perioda, morate znati da još uvijek nije odlučeno na koji način će se novi dolasci procesuirati. To u biti još sve treba biti dogovoreno, izglasano između Ujedinjenog Kraljevstva i Europske unije. Pričalo se i o vizama i o nekim drugim metodama, ali niko u biti još ništa ne može i ne zna vam reći. Tako da u biti trenutan stav na vladinim stranicama je da će sve biti poznato do kraja 2020. godine. Tako da u ovom videu, eto, htio sam samo u biti napraviti to da vam kažem da niti vam ja mogu to reći, niti vam može reći bilo ko drugi. Ako negdje čitate, bit će ovako, bit će onako. Ako neko pogodi, može reći, ja sam znao, ne znam, ali u biti pogodio je. Nije, znači, ništa se konkretno ne zna, niko vam još ništa ne može reći. Ako planirate dolaziti u Veliku Britaniju, bilo bi dobro da dođete prije tog tranzicijskog perioda, zato što u biti situacija je takva da niko ne zna šta će biti poslije toga i kakva će vam sve papire trebati i koje ćete uvjete trebati ispuniti i na koji način.